Poštovani kolege, htio bih prvo iznijeti nekoliko činjenica koje su relevantne za ovu našu današnju raspravu. Prvo, činjenica, prošek je desertno, kvalitetno ili vrhunsko vino. Drugo, prošek ima kontrolirano zemljopisno podrijetlo, dakle proizvodnja je ograničena na regiju Primorske Hrvatske. Treće, proizvode se vrlo male količine od svega 20 hektolitara godišnje. Četvrto, primarno se trži na lokalnom tržištu. Peto, za razliku od slučajeva Champanillo, Calvados, Velados ili Toscano, Toscoro, gdje se radilo o novim proizvodima ili brendovima koji su se željeli okoristiti sličnošću, odnosno bliskošću sa zaštićenim vrstama, prošek nije niti novo ime, niti novi proizvod. Izraz prošek se koristi već stoljećima za označavanje desertnog vina proizvedenog od prosušenog grožđa. U prilog tome govore mnogi pisani dokazi, pa se tako najraniji poznati zapis prošeka nalazi u knjizi Put po Dalmaciji, objavljeno je 1774. godine, gdje se desertno vino spominje kao jedno od najcjenjenijih vina tog dijela Hrvatske. Šesto, što smo već i čuli, važno je istaknuti da su prošek i proseko i po kategoriji i vizualno različiti proizvodi i konzumiraju se u različitim okolnostima. Spomenut ću samo da je proseko pjenušavo vino, a prošek nije. Radi se dakle o različitim proizvodima i ne postoji mogućnost zamjene ili zabune za potrošače. I sedmo, ovo vino ima iznimno značenje za hrvatske proizvođače i potrošače i to u povijesnom, turističkom i gastroenološkom kontekstu. S obzirom na sve što sam rekao, neprimjereno je prošek stavljati u podređeni položaj u odnosu na druge zaštićene proizvode. Hrvatski proizvođači imaju legitimno očekivanje za zaštitom njihovih proizvoda proizvedenim na tradicionalni način uz punopravni pristup tržištu kao što ga imaju njihovi europski kolege. I zato ovaj proizvod iznimne tradicije i kvalitete treba što prije biti zaštićen na europskoj i svjetskoj razini. Hvala.